Orah torta sastojci za koru 10 belanca 300 g šećera 100 g mlevenih oraha krema 10 žumanaca 2 vanilin šećera 150 g šećera u prahu 1,5 kesica pudinga od vanile 500 ml mleka 250 g margarina šlag 500 ml slatke pavlake 1 krem šlag vanila priprema Prvo pripremamo koru. Umutiti 10 belanaca sa šećerom i dodati pečene mlevene orahe. Izmešati lagano silikonskom spatulom. smesu za kore podeliti na 6 delova. Svaku koru peći na pek papiru, podmazan sa malo ulja, na 200 stepeni oko 10-12 minuta. Krema. Umutiti žumanca sa pudingom i vanilin šećerom. 500 ml mleka staviti da provri pa zakuvati prethodnu smesu. Ostaviti da se ohladi. U ohlađeno dodati 250 g margarina, umućenog sa 150 g šećera u prahu. Kremu podeliti na šest delova. Svaku koru premazati pripremljenom kremom. Poslednja kora se premazuje šlagom, umućenom slatkom pavlakom i krem šlagom od vanile. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.